Pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Jastrebarskog i vatrogasne zajednice održan je 4. kup dobrovoljnog vatrogasnog društva Petrovina. Vatrogastvo na području grada Jastrebarskog ima izuzetno dugu tradiciju. Grad Jastrebarsko je ponosan na broj vatrogasnih društava koje se nalaze na području grada Jastrebarskog. Aktivnih je 25, imamo ih sveukupno 27. Vatrogasno natjecanje na kojem se danas nalazimo je jedino takvog karaktera na području grada, već je tradicionalno i iz godine u godinu sve više napreduje. Dobrovoljno vatrogasno društvo Petrovina danas priprema 4. kup DVD-a Petrovina, evo koji je sada već tradicionalan. Pristiglo nam je, javilo se za ovaj kup 35 ekipa. A evo da i onda kažem da je to sve skupa u godinu kada društvo slavi 120. obljetnicu. DVD Petrovina, znači vatrogasno društvo Petrovina, jedna od najaktivnijih društva na području našeg grada, koje osim svih onih interventnih akcija koje je obavlja na području grada, isto tako sudjeluje i u kulturno-umjetničkom životu grada, u životu općenito sela i jedan je od pokretača svih aktivnosti koje se događaju na području gradskog naselja Petrovina. Natjecalo se u 5 kategorija uz nastupe Puhačkog orkestra DVD-a Petrovina i Svetojanskih mažoretkinja.